Poštovani gledatelji, dobar vam dan. U povodu sutrašnjeg dana neovisnosti danas na gradskom groblju kod središnjeg križa položeni vijenci i upaljene svijeće za sve koji su svoje živote ugradili u temelje hrvatske samostalnosti. Počast su im odali čelnici Brodsko-posavske županije i grada Slavonskog Broda, policijske uprave Brodsko-posavske, predstavnici udruga proisteklih iz Domovinskog rata i političkih stranaka, te mnogi drugi. Sjećanje je to na 8. listopada 1991. godine, kada je Hrvatski sabor donio povijesnu odluku o prekidu svih državnopravnih veza s bivšom Jugoslavijom. A obilježena je 21. godina od dana kada je pao Bosanski Brod, što je označilo konačni kraj za Bosansku Posavinu. Bilo je to vrijeme velikog egzodusa ljudi iz toga kraja, a brojne političke kontroverze niti danas nisu razjašnjene. U organizaciji Udruge dragovoljaca i veterana iz 101. Bosansko-Brodske brigade upriličen je dan sjećanja na sve poginule pripadnike kojeg su označila polaganja vijenaca na gradskim grobljima Bosanskog i Slavonskog Broda, te puštanja više od 400 lampiona niz rijeku Savu, simbolizirajući izgubljene živote branitelja Bosanske Posavine. Od 426 poginuli i preko 1400 ranjeni, mislim da smo mi pošteno odradili svoj posao i na vrijeme smo se odazvali kad je trebalo. Smatram sada da na nikakvi način ne možemo biti teret. Mi smo i dalje, posle tog 6.10.1992. sve što smo stvorili, sve što smo zaradili, uložili smo tu Republiku Hrvatsku. I dalje gradimo suživot i gradimo zajedništvo u Republici Hrvatskoj i nismo ošli nigdje drugo da živimo, mi smo ostali tu u Republici Hrvatskoj. Kulturno-umjetničko društvo Lovor iz Trnjana i kulturni centar Travno, posudionica i radionica narodnih nošnji iz Zagreba, po treći put su uspješno organizirali reviju rekonstruiranih narodnih nošnji pod nazivom Obnovimo baštinu. Smotra na kojoj su predstavljene novoizrađene narodne nošnje u duhu tradicijskih i ove godine okupila veliki broj gledatelja, ali i stručnjaka koji su i ovogodišnju reviju ocijenili visokom ocjenom. U tri izlaska predstavljeno je 15 nošnji iz svih krajeva Hrvatske, a za najuspješniju izabrana je nošnja koju je izradio Dragan Dražić iz Trnjana, koji je na njenoj izradi radio nekoliko mjeseci uz brojna istraživanja lokalne tradicije i povijesti te savjete stručnjaka. Visoke ocjene ovogodišnjoj reviji dala i struka. Zaista zadovoljni sa ovakvom situacijom što se tiče obnove kulturne baštine, jer mislim da se tu Republika Hrvatska zaista ima čime pohvaliti. Trajalo je strašno dugo i naporno, ja sam sam radio i platno i motive i čipku tu i sve. Zaista sam puno truda uložio i drago mi je što su izabrali moju narodnu nošnju koja je večeras odnijela prvo mjesto i za sigurno je to poticaj meni za dalje. Slavonski Brod je sinoć ugostio glazbenu atrakciju iz susjedne Bosne i Hercegovine, čuveni Mostar Sevdah Reunion. Svi prisutni u kazališno-koncertnoj dvorani mogli su uživati u čarobnom spoju glazbe i emocija koje nikoga nisu ostavile ravnodušnim, a ovaj glazbeni sastav još je jednom pokazao da Sevdah zaslužuje mjesto u kulturnoj baštini Europe i svijeta. Upravo Mostar Sevdah Reunion u posljednjih 15 godina izrastao je u prepoznatljivog promotora ovog glazbenog izričaja diljem svijeta, a njihovi koncerti oduševili su brojne glazbene kritičare. I publici u Slavonskom Brodu tako je sinoć očkrinuta škrinja blaga koju su glazbenici nesebično podijelili sa prisutnima. Mi smo imali najmoćniji simbol iza leđa, stari most, ne samo mislim naš stari most, nego most uopšte kao simbol. Spona povezivanje, tako da ova kombinacija muzike i mosta na jednom prostoru kao što je ovaj podijum već dovoljno govori za sebe, a ona duhovna spona i taj most koji smo večeras uradili, napravili, izgradili zajednički sa vašom brodanskom publikom, mislim to je najljepše što muzičar može doživjeti. Ženski košarkaški klub Brod na Savi bio domaćin i organizator međunarodnog turnira na kojem su uz njih nastupile i gošće iz mađarskog grada Baje i prošlogodišnji prvak A2 lige Sjeveroistok Požega.
Sve tri ekipe igrali su turnirski svatko sa svakim, dok je prema očekivanju najviše pokazala Požega koja je pripao naslov pobjednika. U susretu za drugo mjesto Brodna Savije sa 65-52 svladao mađarskog drugoligaša Baju, što je igračicama trenera Rimačuka bila prva pobjeda u međusobnim prijateljskim susretima protiv ekipe iz Mađarske. U drugom susretu Brođanke su sa 77-57 poražene od Požege koja je bolja i kvalitetnija ekipa, dok su se domaće očito potrošile od prvog susreta s Mađaricama. Posljednju utakmicu na turniru igrali su Požega i Baja. Međutim, kod rezultata 39-16 u korist Požežanki i 2,5 minute prije kraja druge četvrtine, sudac Mujkić morao je prekinuti susret nakon što je mađarski trener Zoltan Kajtar povukao svoju ekipu s parketa. Ocjenjujem jako dobro, to je neko inicijalno stanje, s obzirom da su nam prve utakmice, a Baja već tradicionalno nam je protivnik koji je vrlo dobar, agresivan i s tom prvom utakmicom sam stvarno jako zadovoljan. Do kraja dana bit će umjereno i pretežno oblačno vrijeme. Vjetar većinom slab. Najviša dnevna temperatura većinom od 12 do 17 Celzijevih stupnjeva. Toliko o ovom pregledu vijesti. Hvala što ste bili s nama. Želimo vam ugodan nastavak dana.